Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Dubravu. Pred nama je nastavak Alpe Adria Kupa, a večeras u Dubravi vidjet ćemo utakmicu domaćeg sastava i slovenske Ilirije. Super bitna utakmica za Dubravu koja itekako u nastavku ovoga natjecanja ima šansu izboriti Final Four. Nalaze se igrači Dubrave na 3 pobjede i 4 poraza nakon fenomenalne serije 3 uzastopne pobjede Dubrave. U toj seriji nanizali su Temišvar, Kolin i u zadnjem nastupu 4. siječnja sa plus 15 pobjeda protiv Beča za igrače Jeronima Šarina. Večerašnji protivnik je najlošija momčad skupine B i Ilirija koja je nakon 5 kola prikupila omjer od 1 pobjede i 4 poraza. Jedinu pobjedu ekipa Ilirije zabilježila je 7. studenoga upravo protiv Dubrave, 80-74 bilo je tada u Ljubljani. Ekipa koja bi danas trebala pružiti jedan značajan otpor sastavu Dubrave, a na njihovoj klupi, kao što sigurno znate, jedno dobro poznato ime hrvatske, slovenske košarke, prije svega sinjske košarke iz jedne sinjske dinastije košarkaša, Stipe Modrić, godinama u Sloveniji, nekada i reprezentativac Slovenije, a danas trener košarkaša Ilirije. Dubrava prije ove večerašnje utakmice dolazi na Megdan Iliriji u solidnoj formi, iako su u zadnjem kolu prvenstva Hrvatske sa 19 razlike, očekivano rekao bih, poraženi u Splitu, ali prije toga Dubrava u sjajnom nizu rezultata, brojeći i Alpe Adria Cup i prvenstvo Hrvatske, 5 pobjeda u nizu za košarkaše Dubrave od 13. prosinca do 7. siječnja 2024. godine. 8. kolo Alpe Adria Cupa, Dubrava i Ilirija za goste u prvoj petorci s brojem 1 Aslanagić, 14 Mikus, brojem 7. Evo nam i početka utakmice, lopta je podbačena, prvi napad za Iliriju koja večeras nastupa u ovoj jednoj tamnoj garnituri dresova. Roča, Kuzmanović i Vragović. Spomenimo i to da u ovom istom terminu od 19 sati u Alpe Adria Cupu nastupaju i košarkaši Dinama. U međuvremenu ekipa Ilirije je promašila prvi napad. Idemo sada na startnu petorku Dubrave. Paponja, Ročak, Vragović, Karahođić i sa brojem 5 igrač koji će uzeti tricu i pogoditi tricu, Dario Kuzmanović. 3-0 na otvaranju susreta za ekipu Dubrave. Petorka Ilirije, Adnan Arslanagić, Anej Orel, Matic Mikuš, Luka Kureš i Jaka Klobučar sa brojem 47. Osobna pogreška Karahođić. Krade loptu Dubrava, vuče to Ročak sa brojem 7. Ročak u kontaktu, promašaj. Uskok sa brojem 47 i u fenomenalnu kontru za Iliriju. Jaka Klobučar za prve poene gostiju poentirao je sa brojem 7. Anej Orel, Filip Paponja, raspoložen Paponja u posljednje vrijeme. Vragović od povratka u Dubravu, stožerni igrač ovoga sastava. Paponja u igri 1-1 izbacio za Ročaka. Ništa od ove trice. Paponja. Ide trica Paponje. Arslanagić ubacio u reke. Tamo je osobna pogreška Vragovića. Nema koša za Matica Mikuša. Za sada na parketu za Iliriju nema njihovog najučinkovitijeg košarkaša, Sergeja Macuru, jednoga
zanimljivog talenta slovenske košarke, mladoga reprezentativca Slovenije, igrača koji je protekloga ljeta igrao za mladu reprezentaciju na svjetskom prvenstvu i bio jedan od najistaknutijih Slovenaca, Klobučar nakon lijepoga pivotiranja za četvrti poen Ilirije, 6-4 vodi Dubrava na otvaranju. Vragović, Ročak. Ipak će malo usporiti napad Vragović, Paponja opet igra 1 na 1, navukao veliku pozornost, Kuzmanović iz istoga kornera iz kojeg je malo prije pogodio, a Paponja inteligentno u začetku akcije radi osobnu pogrešku i sprječava novi kontranapad Ilirije. Svoju zadnju utakmicu Ilirija je igrala u prvenstvu Slovenije kada su sa 5 razlike na domaćem terenu slavili protiv Triglava. Arslan Nagić u prodoru, Kuzmanović po rukama, bit će to dva slobodna bacanja. Kuzmanović, osobna pogreška, Dubrava je ispunila bonus, slobodna bacanja Arslan Nagić. Jedan od dva, Arslan Nagić. Arslan Nagić koji je za sada igrao samo jednu utakmicu Alpe Adria Kupa, 12 minuta protiv Temišvara u 11. mjesecu kada je ubacio 12 poena. Ročak neće uzeti tricu, ide Ročak sada u reket, izbaci on za Paponju. Paponja nova trica, Filip Paponja. Dubravaši raspoloženi sa vanjskih pozicija na otvaranju, ide brza akcija ponovno za Iliriju. Bio je blizu i koraka Luka Kureš. Pa novi agresivni prodor u reket sa brojem 7 pokušao je Anej Orel, ali je to samo izgubljena lopta za Iliriju. Tri pobjede i 4 poraza za Dubravu nakon 3 uzastopna slavlja. Rekao sam da itekako i dalje živi ta nada da se mogu naći na Final Four u Alpe Adria Kupa. Ekipa koja bi trebala ponešto izgubiti. Dogledamo ovdje Kuzmanovića u letu, ali nije uspio zakačiti samo loptu i radi osobnu pogrešku na Klobučaru. Kažem, ekipa Olomoucka, češki predstavnik, bi trebao se ponegdje poskliznuti. Njihov sljedeći nastup će se dogoditi također danas i to u Beču. Bilo bi sjajno da tamo izgube bodove, ali bilo kako bilo, utakmica odluke za Dubravu, čini mi se, u Alpe Adria Kupu igraće se na gostovanju upravo kod ovoga češkoga sastava. 24. siječnja, dakle za točno tjedan dana, ako danas dobije Dubrava, tamo će igrati praktično utakmicu odluke. Ali posao ni tada neće biti gotov. 7. veljače Dubrava ide u Beč na još jedno zahtjevno gostovanje. Paponja. Odmaknuo mu se malo Mikuš, nije Paponja gledao koš, sada hoće Paponja. Treća trica. Namjestio ruku, broj 44 u žutom dresu, treća njegova trica na otvaranju. Prednost Dubrave narasla je na 12-7. A Dubrava sada pušta praktično ovaj šut Aneju Orelu iz drugoga pokušaja. Poeni za goste, za Mikuša. Agresivni Paponja za Kuzmanovića, pa Karahođić. Dosta kretanja u napadu kod jednih i kod drugih. Karahođić. Ne, lopta direktno u ruke uvijek spremnoga Kuzmanovića. Na Paponji osobno radi Arslan Nagić.
Arslan Agić, kojeg jako dobro znamo iz hrvatskog prvenstva, igrao je on i za Škrljevo i za Šibenku od 2020. do 2022. Ročak, nastavlja li se kanonada? Toni Ročak za tri, asistencija nevjerojatno razigranog Filipa Paponje koji dirigira svim akcijama Dubrave, najvećih osam razlike, spuštene ruke Paponje, znaju izgleda da nema nekakve velike opasnosti sa vanjskih pozicija, Dubrava može otići na 10 razlike, Paponja i u prvom koraku osobno radi Luka Kureš. Imat ćemo prve zamjene u ovoj utakmici. Na klupu će Karahođić i Kuzmanović koji ima dvije osobne pogreške na teren kod domaćeg sastava sa brojem 4 Mateo Vidović i sa brojem 3 Ivan Jurić. Zalijepio se sada Arslan Agić na Paponju, ne ostavlja mu ni milimetar prostora. Morat će nešto Vragović iskreirati, curi napad, 5 sekundi, Ročak ponovno. Malo bolja obrana Ilirije sada. I Paponja se ovdje kockao, ispao, Arslan Agić primjećuje dolazak igrača sa druge strane, to je sa brojem 35 Kureš, bit će osobna pogreška Dubrave koja je već iskoristila bonus. Vidović, osobna pogreška. Vidović u prva. Luka Kureš. Luka Kureš koji je najbolji asistent momčadi Ilirije sa preko 6 dodavanja u prosjeku. Rekao sam da je najbolji strijelac na klupi, to je Sergej Macura. Čekamo njegove prve minute. Kureš zamalo osvojio loptu pa bez nje i ostao. Vidović za dva, ne ide. Dva napada za redom obranila je Ilirija. Vuče Arslan Agić bez gledanja, dobro dodavanje, ali odličan dolazak Jurića koji je sa leđa zalijepio blokadu Maticu Mikušu. Ako je nešto za izdvojiti za protivnike Ilirije, dogledamo Paponju u laganoj šetnji, nastavlja svoju simultanku Filip Paponja. To je definitivno činjenica da Ilirija ne brani posebno dobro ni protivničku dvicu, ni protivničku tricu. Protivnici zabijaju 54% šuteva za dva, dok ovdje gledamo Mikuša koji je upravo spremio jedan ubačaj za dva. Ali ono što ih može zabrinuti možda još malo više je postotak trice protivničkih momčadi. Na 35,5% su ekipe u Alpa Adria Cupu iza linije trice i volumen tih trica je nevjerojatan, gotovo 12 po susretu. To su izgleda jako dobro znali u Dubravi nakon skautinga i za sada su zasuli koš tricama, ali sa druge strane jedna vidljiva snaga ove momčadi Ilirije je trčanje i u par navrata Dubrava je jednostavno bila prespora u povratku. Paponja razmišljao, Arslan Agić mora priznati novu osobnu. Arslan Agić, osobna pogreška, zamjene kod Dubrave Moriće, Paponja i Vragović, iduće na Žofera i Kos. Kureš će u igru, to jest Kureš će iz igre za ekipu Ilirije, a umjesto njega Mark Pađen. U domaćim redovima odmor za Filipa Paponju. Na terenu dogledamo Vidovića, na terenu Mihael Kosa brojem 88. I sa brojem 77 Rađa Ofera. Je osobne Kuzmanović kod Dubrave, Arslan Agić je ostao u igri unatoč dva napravljena prekršaja, ide Ročak, ostavlja za Kosa, Kos se nije snašao.
dobit će Toni Ročak, igrat će Kaležić. Izrotirao je već sada čitavu svoju startnu petorku, Jeronimo Šarin. Na terenu kao peti član ove nove petorke Dubrave sa brojem 15, Filip Kalajžić. Nekakvi problemčići sa satom, dok to ne popravi zapisnički stol, čekamo sa nastavkom igre. Već 5-3 za Dubrave iz 9 pokušaja, 55%. Rekao sam da je poprilično šuplja obrana Ilirije kada je u pitanju obrana od trice. Arslan Agić. Pađen. Arslan Agić, ništa. Klobučar. Pađen se premišljao na kraju. Ni šuta, ni dodavanja. Kos. Jurić. Sačuvao je to Jurić. Krenuo vrlo čvrsto igru leđima. I onda Dubrava vraća uslugu za onu pogrešku od malo prije. Arslan Agić u kontranapadu. Sjajna reakcija Ražo Fere. Igra se neko vrijeme bez ubačaja na obje strane. Vidović. Jurić. Dobar prvi korak. Izbacio to na tricu. Ražo Fera ide za dva. Ražo Fera. 23-15, potreban ubačaj za Dubravu i dobrodošle minute odmora za startere Dubrave, pogotovo ako Dubrava uspije očuvati većinu ove prednosti koja je sada 8 razlike, ali agresivna obrana sa većim brojem prekršaja za sada donosi i novi faul Jurića, nova slobodna bacanja za goste. Iako sam rekao da je jedva igra u Alpe Adria Cupu, Adnan Arslan Agić definitivno jedan od najbitnijih igrača Ilirije u prvenstvu Slovenije. Tamo je na skoro 26 minuta u prosjeku, zabija oko 11 poena, ima i 4 asistencije Arslan Agić. Iako Ilirija ovdje misli pobijediti, mislim da Arslan Agića čeka visoka minutaža. Arslan Agić na klupu. To je sada mudra odluka s obzirom na dva prekršaja. U igru će Kureš ponovno. Vidović. Mateo Vidović za tri. Usporit će ipak Pađen, nema razloga Ilirija žuriti sa posljednjim napadom s obzirom da razlike među dva sata praktično i nema. Može Ilirija do isteka ove četvrtine držati loptu. Sjajna obrana, udvajanje tamo kraj out linije. Dobra ideja Dubrave da sa malo vremena na satu stisne ovako igrača sa loptom. Bio je to Luka Kureš, sada je to značajno teže u organizaciji napada. Samo 4 sekunde, ubacili su to gosti. Kureš mora šutirati i neće ubaciti. Na kraju prve četvrtine, odlične vijesti za Dubravu koja vodi sa plus 9, 26-17. Thank you.
Početak igre u drugoj četvrtini. Dubrava je izvela ovu prvu loptu. Da vidimo tko je u petorci za domaći sastav. Vidović, Jurić, Ražofera. Jurićeva trica nije dobra. Mihael Kos i Kalajžić. Dakle, ista ona petorka koja je završila prvu četvrtinu. Opet pokušaj koji nije bio blizu. Čini se da za sada Lupa Ilirije ne planira koristiti Sergeja Macuru. To je voda na mlin Dubravi. Evo jednog lijepog kretanja za Mikuša. Prve minute večeri za Lovru Strnada u redovima Ilirije, koja je prva zabila u drugoj četvrtini. 26-19. Ražofera. Lovro Strnad, Pađen, Orel, Mikuš i Kureš je gostujuća petorka. Kureš, Ražofera skočio na fintu, ali se obrana Dubrave stigla presložiti. 5 sekundi za ovaj napad. Očišćena čitava strana za Orela, a na njemu prekršaj radi Filip Kalajžić. Pogreška Kalajžić. Ražofera za Jurića, Juri. Jedan slučajan koš, imao je tu svoje prste i Jurić, definitivno i Ražofera, naveo tu loptu nekako na Jurićev alley-oop na kraju uz dosta sreće, ali Jurić je ponovno uspio istrčati kontranapad, on i Ražofera u ovim trenucima Lokomotiva Dubrave, prekršaj za Matica Mikuša. Gostujuća trica za sada 0 od 2, to je sjajna vijest za Dubravu koja se također, pogotovo u onoj početnoj fazi Alpe Adria Kupa, kada je u ostalom ta ekipa zabilježila i sva 4 poraza, jako mučila sa branjenjem protivničkog vanjskog šuta i Dubrava slično kao i Lirija zapravo dopušta protivnicima oko 35% šuta za tricu i 10 trica po utakmici, ali za sada i Lirija koja se i ne odlikuje tome da su nekakva posebna šutarska momčad, nije ubacila ništa izvana. Hoće li se to promijeniti? Pađen do pola lopta unutra. Obranila se opet Dubrava. Ražofera, ekstra pas, Kalajžić. Stala je Dubravina trica. Kos aktivan u napadačkom skoku. Iscurilo i ovo, onda velika borba u kojoj Vidović radi svoju drugu osobnu. Jaka Klobučar u igru. Odmor za Matica Mikuša. Otvorena trica. Neće. 0-4 trica za goste. Promašio je sada i Anej Orel. Teška lopta za Kalajžića. Jedan nekontroliran ulet Orela na krilo Dubrave. Osobna pogreška. U tom prvom međusobnom susretu u kojem je triumfirala i Lirija, 20 poena za Dubravu ubacio je Toni Ročak, a u gostujućem sastavu bilo je dosta raspoloženih, jedan izbalansiran učinak i Lirine momčadi Kalajžić. Kalajžić lijepo od ploče, dakle 17 poena imao je Luka Barišić kojeg također još nismo vidjeli, Macura 14, Tadej Ferme 13 poena, a čini se da je Stipe Modric obzirom na
to da Ilirija praktično nema nikakvih šansi za prolazak dalje, odlučio danas priuštiti priliku ostatku svoje momčadi. Poeni sada za Luku Kureša. Teo Vidović. Poeni za Vidovića, time out za Iliriju. Rekao sam da neki košarkaša nema za sastav Ilirije, da taj Sergej Macura sjedi na klupi, dečko koji u prosjeku igra 31 minutu u Alpe Adria Cupu, ali izgleda da bi Macura mogao prosjediti ovu utakmicu, a neke od igrača trener Modrić nije ni poveo na gostovanje u Dubravu. Luka Barišić, Nemanja Ščekić, Tadej Ferme i Mirko Mulalić, možda najznačajniji izostanak u redovima Ilirije, najbolji strijelac te momčadi u slovenskom prvenstvu. Ilirija napada preko možda najagresivnijeg, najaktivnijeg njihovog igrača danas, Aneja Orela, ali Orel se ne može pohvaliti nekakvim veličanstvenim nastupom. Ako je ovo upisano kao promašaj, onda je njegov šut iz igre 2 od 7. Još uvijek ne vraća igrače iz svoje startne petorke, jer on je Mošarin. Ali je u igri sa brojem 93 Andrej Matić. I evo prve trice. Evo prve gostujuće trice sa brojem 35. Ubacio je Luka Kureš. Jedan od boljih u Alpe Adria Cupu kod Ilirije. 12 poena u prosjeku. Nije nekakav sjajan tricaš. 28% trice. Šesta njegova koju je pogodio, eto, u šestom nastupu. Jedna po utakmici za Kureša. Matić, osobna na prvom koraku. Osobna pogreška Klobučar. Vraća se Mikuš. Kos. Ražofera. I dalje nema Dubravine trice već neko vrijeme. Sada jedna dobra obrana, ali riskantna obrana, i prebrojala je to Ilirija. Kockao se sastav Dubrave sa jednim zonskim presingom, ali to je izigrano i na Ziceru je ostao pađen. 5-0 za Iliriju. Rezultat je 32-26. Brzo opleto je Dubrava odigrala ovaj napad, a Jurić je još napravio i osobnu pogrešku. Timski prekršaj 3-3. Dubrava. I mora pozvati timeout trener Šarin. We'll be right back.
206, 207, te jedan igrač, dječak Studentskog grada, sudjeluju u nagradnoj igri Croatia osiguranja. U igru nam se vratio Filip Paponja, mora polako početi dozirati svoje igrače jer oni mošarini, uvoditi one koji su donijeli prednost Dubravi na otvaranju utakmice. 11 poena maksimalan iz igre, 4 od 4, 3 od 3 trice za Paponju i 2 asistencije, savršeno je odigrao za sada. On se vratio kao prvi od igrača petorke. Dubrava naravno mora razmišljati i o sljedećoj utakmici u domaćem prvenstvu. Ona stiže 20. siječnja ovdje na istom mjestu protiv CDVite. Obranila se Dubrava nakon ove pogreške gostiju i usput je Ilirija napravila četvrtu osobnu i izašla iz bonusa. Paponja, zona Ilirije, Matić, Paponja napada, Ražofera, nabukao ga je na ovu grešku Klobučar. Opet agresivno iskakanje Jurića koji jako vjeruje svojim brzim nogama da može ovako daleko od koša pratiti vanjske igrače Ilirije. To naravno nije igra bez rizika, pa Jurić radi novu osobnu pogrešku. U igru se vraća Karlo Vragović. U međuvremenu čini mi se da je jedna osobna pogreška Dubrave izbrisana ili uopće nije bila, tako da je tek sada ovo treća timska osobna. I dalje smo na onih 6 razlike. Vratio se Arslan Agić. Napada i prima blokadu sa brojem 35 Kureš. Odlična kretnja za Matica Mikuša i lijepo dodavanje Arslan Agića. Najbolji period igre Ilirije se nastavlja i stopili su prednost Dubrave na samo plus 4. Pomaže i ova zona na koju se Dubrava još nije adaptirala. Paponja, Bragović, brzo ide lopta, Matić, ali se isto tako brzo kreće obrana Ilirije i ne samo u vidu startera, nego u vidu i novog napadačkog plana. Dubrava mora nešto donijeti protiv ovakve zone Ilirije. Problemi ponovno sa satom. Ušlo je za Kureša koji je pokazao da može iznutra i izvana. 9 poena, najbolji strjelac Ilirije koja je došla na samo posjed razlike. Paponja čeka Vragovića. I opet u reke, to nekako kao da želi Ilirija, ali evo lijeka za takvu igru. Trica nakon dugo vremena, ubacuje Karlo Vragović Dubravinu 7. tricu. Ovo igru će se vratiti Karahođić. Prazani reket, nije se srećom za Dubravu odlučio na žešći ulazak prema obruču Mikuš, pa se Dubrava obranila. Mogu istrčati kontranapad, imaju višak. Matić! Snažno zakucavanje skočnoga Andreja Matića. Evo 4-0 ili 5-0 Dubrave. Vratio se malo prije Toni Ročak u igru, sada će i Karahođić. I opet dobra obrana, presječena lopta, mogu se opet otvoriti u kontranapad. Vragović iz dotrčavanja, 10 razlike, fenomenalna serija Dubrave. Lijepa trica Karla Vragovića, timeout Ilirija. Thank you.
odmah se ta prednost Dubrave vratila u nekakve, reći ću, realnije vode, s obzirom na ono što smo vidjeli na otvaranju utakmice. Bila je 11 razlike u svome maksimumu. Ulazak Karla Vragovića je vratio Dubravu na dvoznamenkastu razliku, a sada osobna pogreška za Tonija Ročaka i koš koji je upisao Anej Orel. Vratit će se Filip Kalajžić. A već je spreman sa taktičkim uputama za Tonija Ročaka, Jeronimo Šarin. Vjerojatno jedan kraći odmor za Ročaka, a vrlo je kratko bilo i slobodno bacanje Aneja Orela. Matić bez čekanja. Ej, prekršaj na trici. Prekršaj na trici. Preblizu, preagresivno odigrao Lovro Strna. Tri slobodna bacanja za Andreja Matića. Lijepa minutaža u Alpe Adria Cupu za Matića, koji igra oko 20 minuta u prosjeku. Slobodna bacanja su na 50%, 3 od 6. Matić. Karahođić dočekuje Orela. Arslan Agić. Agresivno udvajanje. Otjeran je daleko od koša Arslan Agić. Ovdje blizu koraka bio Kureš. Bacio to na obruč. I zajednički Karahođić i Paponja osvajaju loptu. Već je Dubrava otišla u napad. Paponja, dobra finta šuta. Karahođić i on si može priuštiti jednu. Nije ušla, ali evo napadačkog skoka Matića. Matić u koraku za Paponju. Ništa od ove trice. Prvi promašaj iz igre Filipa Paponje. I osobna pogreška koja nije trebala, s obzirom da su to besplatna slobodna bacanja za Arslan Agića. Slobodna bacanja Arslan Agić. U igru će s brojem 19 Erik Gustin. Savršeno miran Arslan Agić. Ušli smo u zadnju minutu prvoga poluvremena. Rezultat je plus 7 za Dubravu. Karlo Vragović. Arslan Agić je preuzeo Vragovića. Paponja prenos na Matića. Pa Karahođić uručenje za Filipa Paponju. Sjajno za Vragovića. Lijepa akcija Dubrave. I novi napadački skok sada od Kenana Karahođića. Novih 14 sekundi dobila je Dubrava. Karahođić ima definitivno i visinsku prednost i prednost u snazi u odnosu na igrače Ilirije. Rutinski je to riješio Karahođić. 4 njegova poena. Dubrava se mora obraniti još 7 sekundi. Arslan Agić je krenuo 5 sekundi do poluvremena. Opet Arslan Agić. Malo će vremena ostati i trica ipak sa istekom vremena za Aneja Orela. Konačni rezultat prvoga poluvremena 43-37. Dubrava je pokazala da je kvalitetnija ekipa protiv Ilirije, koja nije došla u kompletnom sastavu. U nekoliko navrata Dubrava je imala i dvoznamenkastu razliku, ali se na odmor odlazi sa ovih plus 6. Sudjelovati u nagradnoj igri Hrvatska. We'll be right back.
Poštovani gledatelji, još jednom srdačan pozdrav. Nastavljamo sa susretom sedmoga kola Alpe Adria Kupa. U Dubravi igraju domaćin i gosti iz Ljubljane i Lirija. Za sada vodstvo Dubrave 43-37. Mogla je biti malo povoljnija situacija za ekipu Jeronima Šarima, koja je u jednom trenutku imala i plus 11, ali ne sumnjamo da će Dubrava u nastavku ovoga susreta pronaći put do svoje četvrte uzastopne pobjede u ovom natjecanju i time naravno kupiti ili zadržati nadu da u nastavku u posljednje dva kola mogu izboriti i put na Final Four. Jednom u svojoj povijesti Lirija je osigurala doigravanje Alpe Adria Kupa, iako se to natjecanje ranije igralo u malo drukčijem formatu sa većim brojem skupina. I četvrt finalem nakon grupne faze od ove sezone promjena formata natjecanja, gdje se nakon grupne faze ide u sraz četiri najbolje plasirane momčadi. Početak drugog poluvremena, gosti iz Ljubljane sa prvom loptom, akcija koju je pročitao Karahođić. Nova ukradena lopta Dubrave koja je istrčala kontra napada, Ročak na drugi obruč, asistencija Karlo Vragović. Trica je bila najbitnije oružje Dubrave u prvom poluvremenu, 8 od 19 su gađali domaći košarkaši. Arslan Agić gađa, promašuje, velika gužva tamo pod košem, Klobučar je i uhvatio skok i dovoljno čvrsto držao tu loptu da privuče osobnu pogrešku Dubrave. Ročak, osobna pogreška. Statistički najbolji, ali i dojmom igrač kod Dubrave, Filip Paponja sa 11 poena i 3 asistencije. Nastavio je Paponja igrati u jako dobroj formi, u kakvo je u posljednje vrijeme. 6 poena dodao je Vragović, 7 ima Vidović, to je za igrače Dubrave. A Klobučar ubacuje tricu. To je treća gostujuća trica. 8 poena Anej Orel kod gostiju, 9 poena za, to jest 9 poena Orel, 9 poena Kureš, sada na 9 poena i Klobučar. Vragović, Karahođić i evo dobrih vijesti, jer je osobnu pogrešku broj 3 napravio Arslan Agić. Prvi igrač susreta sa 3 faula. Ej, Paponja je ovdje prodao jednu lukavu stvar i stigao do svojih poena koje si je sam omogućio. Jako pametan potez Filipa Paponje, plus 7 za Dubravu, ali sa druge strane brzo potezna paljba Kureša. Probio se i položio Toni Ročak. Ročak ove sezone u 6 utakmica najbolji strijelac sastava Dubrave. Takva ista stvar je i u Favbet Premier Ligi, gdje je na 16,5 poena, u Alpe Adria Kupu Toni Ročak 17 poena. Ubačaj za 2 je 65%, sjajne partije Ročaka čitave ove sezone. Vragović! Jako lijepi skok šut za 2 Karla Vragovića. Tamo Vragović pokazuje Ročaku da uzme Klobučara. Na kraju je sam shvatio da mora otići na igrača koji je bio sam u jednom trenutku. Nije se najbolje posložila Dubrava u trčanju nazad, ali je svejedno nova greška stigla od slovenskog sastava. Malo kasni statistika, pa ćemo pričekati sa nekim podacima. Dubrava je dvoznamenkasta što se tiče asistencija. Ne mogu vam točno reći ima li 11 ili su u međuvremenu nekome upisali još koju asistenciju. Ovo sigurno je asistencija. Kuzmanović za Karahođića, ode Dubrava opet na 10 razlike. Sa druge strane 7 ili 8 izgubljenih lopti sastava Ilirije definitivno pomažu dionicama Dubrave u današnjem susretu. Jedna igra 2 na 2 koja je donijela lijepi pas za samoga čovjeka u reketu, Mikuša, koji nekako voli ove pozicije, 5 metara od koša, igra na to jednoj, pa to nije prava, ili je, možemo reći, skoro prava poludistanca. Ne odlučuje se baš za ulazak skroz do obruča, a bome neće ni potegnuti sa nekih većih udaljenosti. Sada je ubacio Mikuša, onda napravio i svoju novu osobnu pogrešku, to je treća. I za Mikuša, dakle dva igrača
Ilirije sa tri prekršaja, što je vrlo važna stvar, jer je ta ekipa sa jednom skučenom rotacijom danas. Karahođić ne ubacuje, Klobučar uzima novi skok. Kuzmanović je ostao na višem Mikušu, a Klobučar ne koristi taj mismatch, nego ide sam i gubi novu loptu. 10 komada sada ima Ilirija. A Dubrava, ostao sam dužan taj podatak, 13 timskih asistencija. Lijepa, lijepa napadačka igra za ekipu Dubrave. Karahođić, dobar pas, Vragović, poravnao se Karlo Vragović, ali nije ušla trica. Ročak u napadačkom skoku, blokada Mikuš. Ej, Toni Ročak ne odustaje ni od ove lopte i donosi novi napad ili nastavak ovog novog napada za Dubravu. Malo nezgodna lopta u korner za Paponju, koji je to izvukao za Ročaka. Pas dalje, Vragović. I korake sude Karlu Vragoviću. Opet dosta čitljivo dodavanje i opet izgubljena lopta Ilirije. E, divno je ispivotirao Ročak, ipak mu je uspio zasmetati Anej Orel. Nema nove gostujuće trice. Kuzmanović među stablima do obrambenog skoka i to je nova osobna pogreška. Množe se prekršaj za Iliriju u trećoj četvrtini. Treći njihov timski faul, a to je za Orela Aneja prva. Kuzmanović, kao kap. Dario Kuzmanović sa novom domaćom tricom. To je sada deveta Dubravina, konstantno na oko 40%. 11 razlike je izjednačeno. Najveće vodstvo Dubrave, osobna pogreška za Vragovića. Vragović, osobna pogreška. Suci današnje utakmice, Tiberiju Lukačiju, Mišel Kričeli i Filip Ivanković. Ni najmanje ne respektiraju šuterske mogućnosti Aneja Orela, igrači Dubrave, i ovdje ga je Karahođić izazvao na ovaj pokušaj spuštenim rukama. To je donijelo novi napad za Dubravu, 20 sekundi, a brza promjena u sastavu Ilirije. Iz igre je izašao Arslan Agić, u igru ušao Pađen. U slovenskom prvenstvu, u kojem ne sudjeluje CDVita Olimpija, barem u ovoj primarnoj fazi natjecanja, Ilirija stoji na trećem mjestu. Kuzmanović namjestio ruku, sve ide za Darija Kuzmanovića. I ovo je 10. trica za Dubravu i odlazak na najvećih 14 razlike. Rekao bih da stvari polako sjedaju na svoje mjesto, s obzirom na jednu evidentnu razliku u kvaliteti. Pađen ne pogađa. Evo lopte za Dubravu i mogućnosti odlaska i na veću razliku. Bilo bi sjajno za Dubravu da i prije zadnje četvrtine kupe dovoljno mirnoće i mira. Ročak, jedna zanimljiva ideja, ostao ipak malo kratak na obruču. Klobučar, to je osobna.
dakle 9 pobjeda i 6 poraza. Treće mjesto slovenskog prvenstva za Iliriju. A Dubrava u našem prvenstvu na 8. mjestu, na toj zadnjoj poziciji koja vodi u doigravanje. Biće nevjerojatno jaka konkurencija za ući u play-off, jer se čini da se šestorka odlijepila i da se barem tri momčadi ravnopravno bore za pozicije 7-8. To su Zabok, Dubrava i Šibenka. Dubrava nakon tri uzastopna prvenstvena triumfa poražena u zadnjem kolu prije tri dana na gostovanju na Gripama. U igri sa brojem 5, Strnad iz igre Klobučar. Karahođić, lijepo, mirno. 8 za Kenana Karahođića. U igri sa brojem 3, ponovno Jurić. High low akcija, okružili žuti sa svih strana, Matica Mikuša, i doveli do još jedne izgubljene lopte. Za sada stoji broj 12, ali kažem, uz uvijek mali odmak vremena možda ta statistika nije najsvježija. Karahođić, izbačaj na Vragovića. Kuzmanović, puštaju Darija Kuzmanovića, ovaj puta nije dobra trica, ali je upravo Kuzmanović uhvatio vlastiti odbijanac. Jurić, pa Paponja, ima vremena za napad. Magično dodavanje Filipa Paponje, ali je, čini se, Jurić jednim dijelom svoga stopala bio u autu. Petnaest razlike za Dubravu. Kureš, udvajanje. Sjajna obrana Paponje, nova izgubljena lopta. Hoće li otići do kraja Kuzmanović? Hoće! Velika partija Darija Kuzmanovića se nastavlja sa ovim poenima i on je dvoznamenkast. 11 za njega, timeout Ilirija na najvećoj prednosti za Dubravu. Plus 17, 2,5 minuta do kraja treće dionice igre, opet agresivna obrana na Mikušu, ponovno je pun reket, težak, nemoguć šut za Pađena. Dubrava se obranila, idu i po 20 razlike. Vidović, Karahođić, nema čekanja, kratko je li netko od igrača Ilir je zakačio tu loptu. Osobna pogreška, ponovno vrlo pametno od Filipa Paponje. Još uvijek nije iskorišten bonus, pa se na centru može napraviti ovakav prekršaj. Hoće li biti ipak tu nekakvog razgovora među sucima oko potencijalne nesportske? Hoće, hoće. I ipak naknadno dosuđena
flagrantna osobna na Filipu Paponju. Paponji nije mi se činilo da je tu bilo ozbiljnih elemenata za to. Pomalo kao i samilosti da je ovo dosuđeno za Iliriju, ne bi trebalo utjecati na čitavu priču. Kureš koji je najbolji strijelac gostiju, promašuje prvo, stavlja drugo, 13 za Luku Kureša. Odmorić je Vragović i Karahođić. Vragović i Karahođić iz igre, u igru Matić i Kos. Dobro se ubacio i poentirao sa brojem 5 Lovro Strnad. 3 poena iz ove zadnje akcije za Iliriju. Jurić, Paponja, stjeran u škripac, izvukao se Paponja koji dijeli te lopte od parket svojim suigračima. Ovdje je vrlo bitan potez Filipa Paponje, a da vidimo što će reći suci, je li trebalo resetirati sat. Čini mi se da je ovdje Dubrava, da bi Dubrava trebala imati cijeli posjed. Vidjet ćemo sada, 3 sekunde stoje na satu. Evo ga sada, evo sada upute od sudaca, s obzirom da su u jednom definitivno novom posjedu bili igrači Ilirije, tako da će biti cijeli 14 sekundi. Sjajan potez Filipa Paponje. Ostaće i dalje posjed za Dubravu. Nije prošlo ništa vremena, Filip Paponja sada promijenio poziciju. Je, ipak je jedna sekunda, Paponja je promijenio poziciju, izvešće loptu pod košem. Vidović je u igri. Sekundi za napad, Kos će još malo pričekati, pa Vidović preko ruke ulazi Mateju Vidoviću, imat će i dodatno bacanje. Poena protiv Ilirije u prvom međusobnom susretu je najbolja partija Mateja Vidovića ove sezone u Alpa Adria Cupu. Ima nekoliko boljih izdanja u hrvatskom prvenstvu, mučio se malo i sa ozljedom. Kapetan Dubrave vraća se na pravi način. Otvorena trica, iz kornera ne ulazi, pa novi napadački skok, Kos, dobra obrana, ne da Klobučaru lagane poene, ali treći napad za Iliriju, nova trica, nema ubačaja, nevjerojatna bitka i suci će i ovdje reći da posjed ostaje kod Ilirije, osobna na Mikušu, bit će slobodna bacanja. Osmi konzervativno rečeno napadački skok u ovom napadu
su bila dva ili tri za Iliriju, tako da je moguće da su oni dogurali do desetak napadačkih skokova. Mikuš Mekan sa svojom lijevom rukom. Kod Dubrave Ligućena Žofera, kod Ilirije Oreo. Ražao Fera u igri za Dubravu sa brojem 77, 15 razlike, zadnja minuta treće četvrtine. Kos, osobna tijelom, evo slobodnih bacanja i za Mihajla Kosa. Samo 19 godina za ovog sjajnog, talentiranog Dubravinog košarkaša. I on je imao sitnih problema sa ozljedama. 23 minute neki dan u Splitu. 8 poena za Kosa tada. 17 razlike za Dubravu. Osobna, nema koša. Revija slobodnih bacanja u završnici treće četvrtine. Ilirija, ako nešto dobro rade u današnjoj utakmici, to je volumen izlazaka na crtu penala. 19 slobodnih bacanja će imati nakon ovih pokušaja Lovre Strnada. A promašili su već 5. Sa druge strane, Dubrava ih nije previše gađala. 4 od 6, oba je promašio Strnad. Vidović u desno i Mateo Vidović još jednom. Odlična rola sa klupe za Vidovića koji je na 12 poena, drugi strijelac Dubrave. Minimalna razlika između 2 sata, oko 3 sekunde. Najvećih 19 razlike za Dubravu. Kureš izgubio korak, izgubio loptu. Posjed za Dubravu do kraja ove treće četvrtine bolje nije moglo. Plus 19, lopta ima vremena za istrčati na drugu stranu. Pogotovo ako će Ilirija ovako puštati to, može se i spustiti po parketu. Upravo je to napravio Vidović za Ražoferu. Ražofera igra 1-1, Matić na vrijeme izbacio tricu. Nije ona prošla, ali Dubrava ima veliku razliku, razliku koju neće ispustiti pred zadnjih 10 minuta, plus 19 u susretu 7. kola Alpe Adria Kupa protiv Ilirije. Thank you.
Početak zadnje dionice, ajmo saznati hoće li ovo biti rutinsko odrađivanje posla Dubrave koja je na putu prema četvrtoj pobjedi u Alpe Adria Cupu. Jako su podigli formu, ostali u utrci za jedno od dva mjesta iz ove skupine B. Izgubljena lopta odmah na otvaranju u prvom napadu i sa druge strane opet je Ilirija istrčala sjajan kontranapad. Osobna pogreška na Oneju, Arelu Oneju. Eto i njegove prilike da poveća svoj učinak, da ode preko 10 poena. Pogodio je prvo slobodno bacanje. Dva od dva. Matić, Jurić, Vidović, Kos i Ražofera. Vjerojatno bi volio, jer on i Mošarin, da ne mora ubacivati svoje startere. Matić ovdje želio na poster staviti cijelu petorku. Ilirije tražio tu i osobnu pogrešku, ali lopta će pripasti gostima. Dobar dribling ispod Vidovićevih ruku, lijepo je to odradio Pađen, ali nije završio akciju poenima. Kos, Matić, popravni ispit, ipak ovdje asistencija, Jurić je sam i neće to nažalost ući. Osamnaest minuta u prosjeku, vrijedna minutaža za Ivana Jurića u Alpe Adria Cupu. Dobre njegove predstave, 8 poena u prosjeku. E onda će ovdje Jurić, mislim, potpuno slučajno, bez da je zapravo vidio poziciju igrača Ilirije, napraviti novu osobnu pogrešku. To je njegova četvrta. A Dubrava ekspresno napravila tri osobne. Sjajan potez. Nažalost, sjajan potez i onda tvrd pad. Biće dodatno slobodno bacanje, čini mi se, za Naneja Orela. Najpametniji igrača koji je u ovakvom prodoru, koji je na obruču, koji je već na zakucavanju, i pustiti da ne bi došlo do nekakve teže ozljede. A čini se da je ova osobna pogreška upisana mladom Juriću. U zadnjoj četvrtini isključivo za sada poeni Ilirije, prednost je pala na 14 razlike. Matić, Ražofera, telefonira ovo dodavanje Ražofera, Ilirija trči preko klobučara, pametno od Vidovića da nogom prekine ovaj napad. Matić. Ne,
Kalajdžić, Vidović, ide Mateo Vidović sa sjajnom partijom. Vidović sada najbolji strijelac Dubrave, 15 njegovih poena i druga trica 11. za Dubravu. Eto, stigli smo do onoga prosjeka kojeg protivnici obično isporuče kada igraju protiv Ilirije. Dobra obrana Ražofere, kratak je bio Strnad. Trči Dubrava 3-1, Kos, Ražofera, zakomplicirali su, ali Matić je sam na trici. Odlučio je otići u reket i izgubila je sada Dubrava prednost. Matić je naumio ovu akciju završiti ipak dodavanjem, pa Vidović, evo, najboljeg lijeka za ono što nije bilo savršeno u ovom kontranapadu, u ovoj tranzicijskoj akciji. Na kraju je Vidović riješio još jednom lijepom tricom. Plus 20, najveća prednost za Dubravu 7 minuta prije kraja. Plus 20 za Dubravu, povratak na parket Arslanagića kod Ilirije. Ukradena lopta, Matić povukao novi kontranapad. Pa Kos, ide Kos, bilo je možda i prekršaja po desnoj ruci Mihajla Kosa, ali nije ništa suđeno. Arslanagić. Utakmica se poprilično opustila, reći ću to tako. Svjesni su jedni i drugi da ovdje rezultatske drame do kraja neće biti, da će Dubrava odnijeti bodove. Kalajžić je sada mora biti osobna za Dubravu. Osobna pogreška, slobodno mišljenje Kalajžić. Ostali smo na 20 plusa za Dubravu. Evo nam prvog dodira s loptom, kako se to voli reći, za još jednog mladog košarkaša, još jednog tinejdžera. U međuvremenu poeni Andreja Matića na drugi obruč, a malo prije nam se predstavio Žiga Korišek, 19-godišnji bek sastava Ilirije, koja je sada na za njih najnižih minus 22.
Slanagić. Drži sada svoju drugu petorku Šarin. Gorišek. Jedan nastup. Bez poena za sada u Alpe Adria Cupu za Gorišeka. Možda danas može i on doći do svoga prvog ubačaja. Milirija je iz drugoga pokušaja stigla opet na minus 20. Sa druge strane stala u zonu Mateo Vidović. Ne zaustavlja se, čini se, danas Vidović. Traži svoje poene. Gladan koševa, gladan ovih trica Vidović, koji je sada došao i do 21. ubačaja. Maksimalan za tricu sa 4 od 4. Vidović. Dubrava ih je ubacila 13 komada. Osobna pogreška Kalajžić. I zasluženi odmor za kapetana Dubrave, koji je u 15 minuta igre ubacio 21 poen i tricu gađao 4 od 4. Anej Orel sa 17 poena, najbolji strelac Ilirije. I dalje ova zona 2-3, Ražofera pušten na trici, presnažno. Gledamo sada Mlado sa jedne i sa druge strane. Biće ovo utakmica prepuna tinejdžera na parketu u svojoj završnoj fazi u zadnjih 5 minuta. Jurić, Arslanagić je jedan od onih na terenu koji nisu tako mladi, 26 godina. Ali vidjeli smo danas jednoga Lovru Strnada, 16 godina, Marka Pađena 17, Gorišek 19, Mikuš 20 godina, to je u redovima Ilirije, veliki promašaj Kosa, skok Andreja Matića i poeni. Klobučar, Arslanagić, ide trica. Kod Dubrave Mihajl Kos 19, Ražofera 19, Matić 20, Jurić 17, ni Filip Paponja nije puno stariji od svojih skoro vršnjaka, 21 godina, iz driblinga ne ide za Ražoferu. Dobar prijenos na Pađena koji je sam i pogađa tu otvorenu tricu. Pa onda ne odustaje Matic Mikuš. Sa tim dijelom igre može biti zadovoljan Stipe Modrić koji je odavno sjeo tamo na svoju sjedalicu i jasno mu je da danas njegova ekipa jednostavno nije bila kvalitetom dorastao suparnik sastavu Dubrave. Iz igre izlazi Andrej Matić, u igru će još jedan mladi kod Dubrave Niko Rimac. 17 godina je Niki Rimcu iz mlade momčadi Barna iz Minhena stigao u Dubravu. Još jednom se igralo na Mikuša koji je počeo pokazivati da ima igru i bliže košu. Sada Kalajžić na asistenciju Ražofere.
Erik Gustin u igri za gostujući sastav. Nemamo lopte i zabiće. Zabiće, iako se ovdje spremio na zakucavanje, još jedan tinejdžer, 19-godišnjak. Posljednje dvije minute igre, Kala i Žić za tri. Ne. Ali krasan potez Mihajla Kosa, zaslužio je ovu tricu. Trica Dubrave i dalje na jednoj postotkom visokoj razini. 40%, 13, 32, 32 trice uzeli su danas domaći, vjerojatno ispunivši plan igre trenera Jeronima Šarina. I drugi Gustin je na terenu, Alex. Obranila se Dubrava. Kos na Zicaru. Nema prekršaja, vratio se i zasmetao Kosu Žiga Gorišek. Gustin nalječe na blokadu Kaležića. Poeni za jednog od braće Gustin ubacio je Alex. A sa druge strane dobra rola u završnici susreta i za Kalajžića. Filip Kalajžić, 6 poena, 3 skoka, 2 asistencije i blokada. Jedan od zadnjih napada utakmice, Dubravi vjerojatno posljednji napadački posjed. Vidjet ćemo onda kako će sa druge strane odgovoriti ekipa Ilirije, hoće li uopće aktivno igrati zadnji napad, a slobodna bacanja je zaradio sa brojem 3 Jurić. Utakmica je odavno riješena, možemo polako rekapitulirati viđeno. Dubrava je zaslužila ovu pobjedu sa jednom uvjerljivom igrom protiv momčadi koja nije stigla u svom punom sastavu. Naravno i protiv takvih suparnika posao treba odraditi ozbiljno i do kraja. Došla je Dubrava do vrlo bitne pobjede, četvrte pobjede, čime će se privremeno izjednačiti sa Olomouckom, češkim sastavom koji je također u akciji danas i značimo stanje na tablici nakon što ta posljednja utakmica između Peća i Čeha bude gotova. Tamo se igra super uzbudljiva završnica u zadnjoj četvrtini, tako da vam ne mogu priopćiti rezultat. Utakmica u Dubravi je gotova, zaslužena pobjeda od 19 razlike za Dubravu koja je bila predvođena najboljim strijelcem Mateom Vidovićem. Stigli smo do kraja našeg druženja, hvala na pozornosti i lijepom pozdrav. Premijer lige, ugodne večeri.